Veliki broj političkih predstavnika sa svih razina vlasti, međunarodni predstavnici, diplomati, osobe iz javnog života i predstavnici Katoličke crkve sudjelovali su na sinoćnjem božićnom prijemu predstavnika hrvatskog naroda u institucijama BiH. Prijem je predvođen dr. Draganom Čovićem, koji u svom govoru rekao kako je Božić snažan simbol novog života i početka, do kraja rasterećen grijeha prošlosti. Božić je vrijeme duhovnog pročišćenja i obnove na temelju univerzalnih ljudskih vrijednosti koji su paradigma naprednih civilizacijskih odnosa, kao takav pripada svima. Svaki Božić, pa i ovaj, je i nova prigoda za sve nas koji dijelimo isti životni prostor, da preispitamo sebe, svoje nakane, postupke, odnos jednih prema drugima i našem okruženju. To je osobito važno za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Zemlju nagrađenu raznolikošću i svim specifičnostima koje prate tu raznolikost, a koje još uvijek mnogi među nama nisu spremni do kraja prihvatiti. Čović je u svom govoru bio jasan. Dodao je kako iz prošlosti nismo dovoljno naučili, dok je izborni zakon nazvao pitanjem ljudskih prava. Niti smo se oslobodili nasljeđa totalitarizama u kojima caruje jednoumlje i prisila. Izborni zakon, koji je u proteklom razdoblju okupirao pozornost naše javnosti, je isključivo pitanje vladavine prava, ljudskih prava, institucionalne ravnopravnosti triju konstitutivnih naroda i svih žitelja Bosne i Hercegovine. Teško me itko može uvjeriti da možemo biti podijeljeniji nego što u ovom trenutku jesmo. Razgradnja klime povjerenja, kojem se svjesno potiče pripadnike jednog naroda da glasuju protiv ovoga što je dominantno izraz volje drugog naroda, je nasrtaj na prava i slobodu tog naroda. Manipulacija i zlouporaba demokracije bez presedana. Svi narodi i žitelji Bosne i Hercegovine svoja prava crpe iz Ustava. Time su sve naknadne interpretacije i mišljenja suvišnja i u konačnici irelevantna. Ustav daje okvir i smjernice, a Ustavni sud nam je do sada razjasnio sve ono što je dalo naslutiti kao nepoznanica. Kazavši kako je konstitutivnost naroda nadkrovljujuće načelo Ustava BiH, dotakao se i Inskovog kataloga prava. Nazvao ga je bespotrebnim jer dolazi od ljudi koji grade svoje diplomatske karijere, a ne dijele naše zajedničke probleme. Umjesto toga danas imamo situaciju da se izvode katalozi prava koje netko sebi uzima za pravo da kroji prema vlastitom nahođenju ili nečijoj brojnosti, a to onda implicira i prema imenu, identitetu i svemu onome što se može uzeti kao objektivno obilježje bilo kojeg naroda. Nama takvi katalozi ne trebaju, pogotovo ne Hrvatima Bosne i Hercegovine. Jer posredstvom svojih političkih predstavnika ne traže ništa što već nema uporište u Ustavu i što druga dva naroda nemaju. O konstitutivnosti nema pregovora, dragi prijatelji. Bogatstvo različitosti temelji ove države koju treba sačuvati prema njezinom putu u Evropsku uniju. Stoga moramo izaći iz začaranog kruga političkih taktiziranja i nadmudrivanja, iznjedriti nove političke temelje na načelima umjerenosti, dostojanstva i gostoprimstva. Bez tih vrijednosti nećemo moći sačuvati naše bogatstvo različitosti koje je fundament državotvornosti Bosne i Hercegovine, njezine stabilnosti i sigurnosti. Štoviše, članstvo u Evropskoj uniji mora postati pretpostavkom okupljanja na unutarnjem planu oko vrijednosti i normi koji su okosnica Evropske unije. Dr. Čović na kraju je u duhu blagdana Božića poslao poruku zajedništva i nade. Kako bi obnovili potrebne vrijednosti, uspostavili dijalog, vratili povjerenje i pokrenuli izgradnju zajedničke Bosne i Hercegovine.